Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o udžbenicima u entitetu RS, da nije ovog užasa, bila bi vijest dana ili u centralnoj najavi kao vijest dana ili u centralnoj odjavi kao analiza dana. Sve ono što ne može državni aparat, a ni OHR, nekom hitnom mjerom, može Ustavni sud makar privremenom, ali ipak brzom mjerom. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je 11. oktobra 2024. godine održao vanrednu plenarnu sjednicu na kojoj je razmotrio i usvojio prijedlog za donošenje privremene mjere u predmetu broj U20/24. Zahtjev za ocjenu ustavnosti člana 4 stav 1 tačka 12 pravilnika o nastavnom planu i programu za osnovni odgoj i obrazovanje RS-a, službeni glasnik RS broj 77/24 i priloga broj 20 nastavni program za nastavni predmet historija za 9. razred osnovne škole podnijelo je 13 članova predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine s prijedlogom za donošenje privremene mjere. Odlukom o usvajanju privremene mjere Ustavni sud je privremeno obustavio primjenu osporenog člana pravilnika i priloga u dijelu koji se odnosi na temu 11 RS i odbrambeno-otadžbinski rat. Odlučeno je da ova odluka stupa na snagu odmah i proizvodi pravno djelovanje do donošenja konačne odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o podnesenom zahtjevu. Obrazlažući svoju odluku, Ustavni sud je između ostalog istakao da bi provođenje pravilnika i priloga u osporenom dijelu imalo ozbiljne i neotklonjive štetne posljedice koje se ogledaju u postojanju opasnosti od eventualnog prouzrokovanja daljnje segregacije i podjele među učenicima različitih etničkih zajednica, te povećanja osjećaja isključenosti i marginalizacije učenika iz drugih etničkih zajednica, što bi moglo stvoriti atmosferu diskriminacije. Nastava u RS-u već je počela i neminovno je da će se i osporeni dio pravilnika i priloga u dijelu koji se odnosi na temu 11 RS i odbrambeno-otadžbinski rat koji se tiče ljudskih prava djece primjenjivati. Međutim, primjena tih dijelova pravilnika i priloga može potencijalno ugroziti ljudska prava učenika i nanijeti im znatnu štetu koja se neće moći retroaktivno popraviti. Stoga je Ustavni sud ocijenio da je donošenje privremene mjere u interesu stranaka i pravilnog vođenja postupka. Ustavni sud podsjeća da odluka o privremenoj mjeri ne prejudicira odluku o dopustivosti, odnosno o meritumu zahtjeva.